Gramatičko ustrojstvo rečenice. Rečenični su dijelovi predikat, subjekt, objekt, priložne oznake, atribut i apozicija. Predikat u rečenici otvara mjesto osnovnom gramatičkom ustrojstvu rečenice, samome sebi, subjektu, objektu i priložnim oznakama. Imenica otvara mjesto atributu i apoziciji bez obzira na ulogu koju ima u rečenici. Glagolske su dopune objekt i priložne oznake. Imenične su dopune atribut i apozicija. Predikat je temeljni dio rečenice. Može biti imenski i glagolski. Predikat izrečen glagolom zove se glagolski predikat. Glagolski predikat može biti jednostavni, izrečen jednostavnim ili složenim glagolskim oblikom i složeni, izrečen modalnim glagolom i infinitivom. Predikat koji se sastoji od pomoćnog glagola biti i imenske riječi zove se imenski predikat. Pomoćni se glagol u imenskom predikatu zove spona ili kopula. Imenska riječ u imenskom predikatu može biti imenica, na primjer izviđači su djeca, pridjev, torta je bijela, zamjenica, bilježnica je moja, broj, on je prvi. Glagolske su dopune objekt i priložne oznake. Objekt izriče predmet glagolske radnje, može biti izravni i neizravni. Objekt izrečen u akuzativu i dijelnom genitivu zove se izravni objekt. Izravnom objektu mjesto u rečenici otvara prijelazni glagol u točno određenom padežu. Objekt u dijelnom genitivu uvijek se može zamijeniti akuzativom, no tada ne izriče više dio nego cjelinu. Objekt izrečen u genitivu, dativu, akuzativu s prijedlogom, lokativu i instrumentalu zove se neizravni objekt. Neizravnom objektu mjesto u rečenici otvara neprijelazni glagol u točno određenom padežu. Priložne oznake izriču različite okolnosti vršenja glagolske radnje. Mjesto, vrijeme, način i uzrok. Mjesto priložnim oznakama u rečenici otvara predikat. Priložna oznaka može biti izrečena jednom riječi ili skupom riječi. Kad je izrečena jednom riječi, u službi priložne oznake najčešće se javlja prilog. Vrste su priložnih oznaka, priložna oznaka mjesta koja odgovara na pitanja gdje, kamo, kuda, odakle, dokle. Priložna oznaka vremena, kad, otkad, dokad. Priložna oznaka načina, kako, na koji način. I priložna oznaka uzroka, zašto, zbog čega. Subjekt označava biće, predmet ili pojavu o kojoj se u rečenici govori. Subjektu u rečenici mjesto otvara predikat. Odgovara na pitanja tko za živo i što za neživo. Imenične su dopune, atribut i apozicija. Atribut je nesamostalni rečenični dio koji dopunjuje i pobliže označuje imenicu na koju se odnosi. Mjesto mu u rečenici otvara imenica i po tome se razlikuje od ostalih rečeničnih dijelova. Razlikujemo pridjevne i imeničke atribute. Pridjevni atribut izrečen pridjevom, zamjenicom ili brojem. Pridjevni se atribut slaže s imenicom na koju se odnosi u padežu, rodu i broju. Imenički je atribut izrečen imenicom. Imenica u službi atributa najčešće u genitivu stoji iza imenice na koju se odnosi i ne slaže se s njom u padežu, rodu i broju. Apozicija je imenica koja dopunjuje drugu imenicu i slaže se s njom u padežu. Apozicija je nesamostalan rečenični dio kojemu mjesto u rečenici otvara imenica. Apozicijski skup
čini apozicija s jednim ili više atributa. Na primjer, moj najbolji prijatelj Roko.